Predavat će nam Miljenko Hajdarović koji je nastavnik povijesti, sociologije, politike i građanskog odgoja u Srednjoj školi Čakovec, koji će nam zapravo pokazati kako on u nastavi povijesti u srednjoj školi primjenjuje društvene mreže, to su ovaj puta Facebook i Pinterest. Isto tako je koristio i Moodle. Inače, Miljenko je jedan od rijetkih nastavnika povijesti koji koriste ovakvu intenzivniju tehnologiju, pa će biti jako zanimljivo čuti. Izvolite. Hvala na predstavljanju. Ajde da počnemo sa onim jednim malim komentarom našeg školstva, da smo mi u stvari nastavnici prisiljeni da stalno tražimo i improviziramo što sve možemo iskoristiti u nastavi, da nam nastava bude što efikasnija i da klincima bude što zanimljivija. Pa su to neki postavke koje su mene potaknule od moje prve godine rada, da krenem stalno tražiti nekakva nova sredstva za učenje. Dakle, Facebook, Pinterest i Lumen, ekipa koja je u ovoj dvorani, vjerujem, poznaje sve alate i drago mi je da sam na konferenciji gdje postoji ovakva stručna ekipa, za razliku od prijašnjih konferencija gdje sam sudjelovao. Zašto sam se odlučio za Facebook i objasnit ću kasnije način na koji sam ga koristio. Kolegica prije mene je govorila o Edmodu, znači o jednoj drugoj socijalnoj društvenoj mreži, a ja sam se odlučio da ne koristim Edmodu zbog toga jer sam se zabrinuo za jednu drugu stvar, to je slobodno vrijeme učenika. Znači, ako ih navodim da koriste još jednu mrežu, oni će sigurno koristiti i ovu mrežu koju prije koriste, to je Facebook, a onda još da ih na neki način prisiljavam da koriste Edmodu, to mi je bio razlog da ih ne navučem na Edmodu, nego da koristim Facebook, a Facebook isto ima nekakve mogućnosti da se koristi kreativno u nastavnom procesu. Prvo još samo da kažem, moram se zahvaliti ravnateljici koja je imala razumijevanja da me čak 3 dana pošalje na stručni skup, što isto nije česti slučaj. I moram reći da sam, nakon što sam završio 8 godina rada u školi, da sam onda upisao srednju školu i da imam sreću da sam upisao novu srednju školu koja daje dovoljno slobode da eksperimentiramo, odnosno da isprobavamo što možemo iskoristiti u nastavi. I vezano na prvo predavanje u ovoj sesiji, na svim školskim računalima, skoro svim školskim računalima je instaliran Linux i LibreOffice, koji se instalirao ne iz nekakve ideje korištenja i promoviranja korištenja slobodnog softvera, nego zato jer su administratori škole mislili da je to puno jeftinije i onda nije, nažalost, proveden sustavni projekt da se educira nastavnike ili učenike kako se taj softver koristi ili koje su prednosti. Pa ono s čime se ja trenutno suočavam je da se učenici silno trude doma napraviti nekakve prezentacije u svojim alatima, u standardnim nekakvim office paketima i kad onda dođu u školu da nažalost to nije do kraja kompatibilno sa recimo LibreOffice-om. Ne? Nažalost nije, u velikoj mjeri jeste, ali nije do kraja. Sad, počnemo malo od izazova. Povijest možda nije baš najdinamičniji predmet. Često puta učenici kažu, pa zašto moram učiti tu povijest, neke događaje koje su desili prije 2, 3 ili ne znam koliko tisuća godina. Pa sam zato odlučio da tijekom cijelog svog rada stalno koristim recimo internet kao vrlo zanimljiv medij, pa sam već od prve godine krenuo kreirati nekakve dodatne sadržaje. Kad su me klinci pitali učitelju zašto ne učimo o ovoj temi nešto dodatno, pa sam počeo pisati nekakve povijesne sadržaje i ti povijesni sadržaji su se pretvorili kasnije u Hrvatski povijesni portal koji danas okuplja preko 100 autora koji su nešto pisali i objavili više od 1400 članaka, što je ovak za jedan volonterski projekt u kojoj stvarno nema niti kune vrlo zanimljiva činjenica. Ja sam odabrao nekoliko društvenih mreža i stalno ih probirem i odabirem i pokušavam naći načine kako ih iskoristiti za predmet povijesti, ali čuli ste prije u uvodu da imam samo 4 predmeta koja predam i samo 7 programa, pa onda pokušavam iskoristiti te društvene mreže i razne prilike na internetu da sve svoje predmete koje podučavam provučem kroz nekakve ICT opcije. Recimo sada po prvi put predajem građanski odgoj za koji ne postoji udžbenik, pa onda u stvari tu koristim Lumen gdje one sadržaje o kojima pričam na satu nadograđujem na Lumenu, gdje u stvari u Lumenu kreiram nekakav udžbenik i dodatne materijale gdje mogu vježbati ili gdje pišu zadaću pa je onda predaju i komentiraju i slično.
Što se tiče povijesne struke, premda se puno priča o aktivnim glagolima i o Bloomovoj taksonomiji, revidiranoj Bloomovoj taksonomiji, nažalost imamo premalo nekakvih stručnih izvora ili stručnih članaka koji bi se bavili sa tim novim modernim izazovima, koji bi sa nekakve metodičke, didaktičke strane obrađivali kako pristupiti povijesnim sadržajima. Imamo recimo časopis koji se zove Povijest u nastavi, koji izlazi u principu 2 puta godišnje u malom broju primjeraka i sa malo pretplatnika i unutra su sadržaji uvijek vezani uz nekakve povijesne teme koje ne ulaze toliko u samu metodiku povijesti, nego se bave određenom povijesnom temom. Posebno ove godine smo se susreli sa laganom invazijom nekakvih e-sadržaja, e-udžbenika od strane nakladnika koji su često puta na vrlo lijepi propagandni način pričali o tome kako ćemo imati ovakve ili onakve e-materijale, ali u većini slučajeva ti e-materijali koji su danas nama dani na korištenje, ja ih ne bi nazvao da su to nekakvi e-udžbenici, to je u principu nekakav ili PDF ili nadograđeni PDF sa nekakvim dodatnim sličicama ili linkovima na internet. To po mom mišljenju nije pravi e-udžbenik i bit će mi drago da imamo u petak priliku razgovarati upravo o e-udžbenicima kako bi trebali izgledati. Idemo na primjere. Znači, ja ne smatram da sam otkrio nekakvu toplu vodu, nego sam samo vidio nekakav način kako da iskoristim određene društvene mreže za rad s učenicima. Znači, imam tu sreću da su moji učenici sada srednja škola, znači to su tu sreću učenici koji imaju poprilično digitalnog iskustva, koji su radili nešto i na satovima informatike, ako su ih imali, znači već vladaju tom materijom na internetu. Recimo, jedna mreža koju sam koristio su Pinterest albumi, gdje sam u biti napravio vrlo jednostavnu ideju. Znači, imamo razne povijesne teme. Ja sam u Pinterestu otvorio zajedničku mapu, znači mapu gdje mogu pristupiti učenici i recimo imate ponavljanje povijesti Rimske republike, gdje su učenici mogli pretraživati internet i onda tražiti nekakve ili mozaike ili arheološke nalaze ili sličice ili moderne primjere koji su vezani uz rimsku povijest i onda kada u Pinterest album stavite određenu sličicu, automatski sa tom sličicom bude i link prema izvornoj stranici, pa ostavite nekakav način poticanja istraživanja na određenu temu. Ako su učenici bili zainteresirani, mogli su onda slijediti taj link dalje. Znači, ako je recimo učenica, ne znam, Viktorija Fundak stavila jedan link, svi drugi učenici iz tog razreda su mogli slijediti taj link, pa onda pogledati što ima iza tog crteža, osim samo nekakvog bazičnog opisa. Sad, pitanje Facebooka. Znači, da sam malo prije najavio zašto sam se odlučio za korištenje Facebooka. Ja sam jedan od onih nastavnika koji se ne libe koristiti Facebook zajedno s učenicima. Znači, prva i osnovna stvar kod korištenja Facebooka je pitanje privatnosti i naravno sigurnosti i to je nešto čemu i mi odrasli, a i djeca daju premalo pozornosti. A Facebook je, zahvaljujući na postavkama privatnosti koje su se mijenjale, postao recimo alat koji se može na dosta siguran način koristiti ako se koristi pametno. Ne? Ja sam se odlučio s klincima napraviti Facebook stranice, znači ne Facebook profila, nego Facebook stranice za određene povijesne ličnosti. Znači svaka ne znam, povijesna osoba se biti može predstaviti na taj način. Kako sam točno to napravio? Znači, u drugom razredu gimnazijskog programa srednje škole, naravno imaju temu Hrvatski narodni vladari i onda smo odabrali nekakve hrvatske vladare koji bi bili najznačajniji i za njih smo kreirali Facebook stranice. Postupak je išao tako da su učenici bili prvo podijeljeni u grupe i po tim grupama su onda prvo na satu krenuli od udžbenika, istražili što o tim povijesnim ličnostima ima u udžbeniku, a nakon toga su po grupama radili kod kuće gdje su onda proširivali te svoje izvore znanja sa enciklopedijama ili nekakvim drugim povijesnim knjigama, literaturom. Prvi korak u kreiranju Facebook stranice je bio kreiranje offline profila, na neki način kreiranje prezentacija
gdje su u stvari učenici kroz prezentaciju prikazali što bi oni željeli prikazati na internetu. Tu prezentaciju su držali pred cijelim razredom, razred je mogao komentirati ili davati neke sugestije, trebalo je odabrati sličicu koja pokazuje nešto vrlo važno, koja se može dobro iskomentirati i oni su u sljedećem koraku otvorili Facebook stranice, vješti su u tome, otvorili su Facebook stranice i onda su postepeno, pošto Facebook ima onaj sistem timeline-a, što je za mene povijesna crta, polako su objavljivali statuse od, recimo, kako je Tomislav došao na vlast, u čemu je sve sudjelovao, do Tomislavove smrti ili nestanka sa povijesne scene. I to je znači jedan mali projektić kojega smo nazvali Face hrvatske povijesti, koji je sada dostupan isto na Fejsu. Lumen, vjerujem da ste svi najviše upoznati s Lumenom. Meni Lumen koristi za kombiniranu nastavu povijesti. Naravno, bilo bi super da oni mogu dragovoljno ili u svoje slobodno vrijeme koristiti Lumen za učenje, ali ja sam odlučio da sve što koristimo u nastavi mora biti sastavni dio nastavnog procesa, jer ako oni troše svoje vrijeme, onda moraju za to biti naravno i vrednovani i to njihovo znanje mora biti na neki način provjerljivo. I onda stalno za njih kreiram recimo povijest 2 i onda po povijesnim temama, recimo hrvatski narodni vladari, im dodajem nekakve sadržaje koji nadopunjuju nastavu. Znači to u većini slučajeva nisu sadržaji koji mijenjaju nastavu, nego sadržaji gdje ih ja tijekom same nastave u razredu navučem da o tome ili tome možete još dodatno doznati uz pomoć Lumena i onda im zadam zadatke da nekakve određene stvari moraju pogledati na Lumen, nekakav dokumentarac ili nekakav tekst kojega onda ili iskomentira ili napiše neku drugu zadaću i to bude sastavni dio nastavnog procesa i to se naravno ocjenjuje. Sve ove aktivnosti koje radim, ne radim na buf, nego pokušavam stalno ih voditi kroz ankete, upitnike, stalne razgovore s njima da vidim što im odgovara, što im ne odgovara. I onda stalno pokušavam iz toga izvući najbolje. Ono što sam još dodao u ovu prezentaciju je da sav taj rad na internetu ima ovu dodatnu vrijednost da se oni nauče koristiti internet ne samo za zabavu. Znači, recimo Face im nije samo mjesto gdje se oni mogu zabavljati i trošiti vrijeme na bezveznjarije, nego da Face ili druge društvene mreže mogu biti korisne. Ono što se još oni uče, recimo kroz ovaj projekt Face hrvatske povijesti, oni su bili moderatori te stranice, znači oni su nadgledali komentare, u slučaju pojave lošeg komentara koji je nepristojan ili vulgaran, oni su taj komentar maknuli. Znači ja sam usput cijelo vrijeme radio s njima na nekakvoj edukaciji kako korisno i kreativno koristiti internet i učio sam ih toj netiketi. Naravno, otvara se tu puno dodatnih pitanja pa sam stavio svoje podatke gore. Recimo mogu vas za kraj pitati koliko od vas surađuje s učenicima na Facebooku? Puno. Jedna ruka, dvije ruke. Dvije ruke su bile u zraku, wow. A koliko vas je razrednici? Koliko vas ima razrednika? Recimo ja sam Facebook razrednik. Ja sam stalno u kontaktu s učenicima, ako se javi bilo koji problem, imam zatvorenu grupu gdje se mi oni javljaju s problema, ja njima šaljem informacije, to je najbrža i najučinkovitija razmjena informacije koju imam. Ne? Ok, stanem. Puno vam hvala. Ovo je zaista dokaz da pomičemo granice. Imamo vremena za 2-3 pitanja, molim da probamo biti malo kraći po mogućnosti. Imamo li pitanja iz publike? Sad sam vas demotivirala. Ja ću možda postaviti prvo pitanje, možda dođe još koji iz publike. Zanima me trenutno, znači vi ste počeli, znači to je Face hrvatske povijesti, počeli ste na Pinterestu, da li dalje koristite te stranice, hoćete li nadograđivati te sadržaje? Tijekom ove školske godine aktivno koristim samo Lumen. Samo Lumen jer kako se mi mijenjaju programi povijesti, promijenili se mi razredi, tako da sad sam imao volje nastaviti s Lumenom, a ne opet krenuti iz početka da ih učim kako koristiti. Lumen koristim i dalje. Okay.